Evo gospodine Pavliček, vidimo uključenje bivšeg ministra Tolušića i trebamo što sastali iz medije još jednog dužnosnika iz Ministarstva poljoprivrede i to prema nalogu Ureda Europskog javnog tužitelja, s obzirom na cijelu priču s vinarijom koja je već duže vrijeme u medijima i je odobrena vašim očekivanjima i zapravo kako podružati. Pa pitanje je samo tko je sljedeći. Nažalost, ovo je postala uobičajena vijest u Republici Hrvatskoj i drago mi je što će nas Europska unija uvesti ured. Znači, očigledno nismo u stanju sami sebe uvesti ured, jer naše zakonodavstvo i naše pravosuđe je tako funkcioniralo da su uvijek bili neki zaštićeni i bili jednaki među ostalima, ali kod Olafa to ne postoji, kod europskih institucija očigledno to ne postoji i ne može se sa europskim novcem manipulirati, ne može se europski novac znači trošiti i utajiti kao što se to moglo raditi sa proračunom i proračunskim novcem hrvatskih građana. Tako da, nažalost, ovo je postalo uobičajeno, samo što moramo imati na umu da svi ti ministri imaju jedno zajedničko. Sve njih je birao Andrej Plenković i to je njegova ekipa s kojom je on igrao utakmice. I upravo zbog svega toga Hrvatska je već godinama po percepciji indeksa korupcije na samom začelju Europske unije. Ispred nas je jedan Butan, jedna Kuba i tako dalje. Znači, mi stagniramo ili pak padamo iz godine u godinu, jer upravo je najkorumpiraniji dio države očigledno unutar vlade Republike Hrvatske, a kako se ono kaže, riba smrdi od glave, a ne od repa. Ministar Tolušić, bivši ministar, nije prvi koji je uobičajen prema nalogu iz europskih institucija, koji je i slučaj bivše ministrice Žalac. Je li to zapravo sve skupa zabrinjavajuće da gledamo iz perspektive hrvatskih pravosudnih institucija? Kako da ne, to je s jedne strane poraz hrvatskih pravosuđa i hrvatskih istražitelja, jer očigledno, kao što sam rekao, nas Europa uvodi ured, jer pojedinci su imali itekako dobro zašto i u njih se nije smjelo dirati što se tiče hrvatskih institucija, nego tek kad se uključe hrvatske institucije, onda se ovo klupko počelo odmotavati.